Veleum je sjeo i razmišljao i razgovarao prije nego što je donio takvu odluku, izvoli provedi, kakav to utjecaj ima na borbenu spremnost hrvatske vojske, posebno profesionalnih brigada, u kojima dolaze svaki dan mladi muškarci koji su zdravi, koji su većinom cijepljeni. Razumijete čemu? Dakle, to je naprosto jedna grozna budalaština koja je već počela ljudima ići stravično na živce. I za šta sam ja odgovoran? Za napad na Latković. Latković je jedan super dečko, hvala Bogu nije ozlijeđen. I da, na tom skupu je bilo i ljudi kojih, kad se to ne organizira vertikalno, ja sam imao skupove na kojima sam bio glavni orkestrator, na kojima su bile tisuće ljudi i po 20.000 ljudi. Nikada nikome nije trepavica otpala. Zato što je to organizirano. Ovo je bilo kaotično, ovo je bio spontani revolt. Ne nasilan, nego nedostojan u nekim stvarima. Uglavnom spontan, zato... Prosite, hoćete da vam dovedem 10 ljudi koji su Zagrepčani, dakle koji su školovani, koji su, pola su doktori znanosti, koji su dakle cijepljeni, koji su cijepljeni. Jesu oni izmanipulirani? Jesu oni glupi? Jesu oni došli od Frančiskovića? Digli im se kosa na glavu. Dakle, uvijek imate takve oportunističke infekcije, to se tako zove u medicini. Kad te operiraju pa si slab, pa ti se onda naseli neka bakterija. Dakle, to su oportunističke infekcije. Na jednom tijelu koje je relativno zdravo. 50.000 ljudi je došlo. Šta? Izazvat građanski rat ili reći dosta glupiranja. Dosta glupiranja, nismo pali s kruške, gledamo kako je u svijetu, gledamo kako je u Skandinaviji. Tamo isto živi homo sapiens. Ono, isto su, ne znam, slični smo, dakle, zašto je tamo ovako, ovdje onako? Koji je smisao tih ograničenja? Šta se želi postići ako cijepljena osoba, ja, sada, na recimo cijepljenu osobu, prenosim virus skoro isto ili nešto manje nego kada nisam cijepljen. Koji je smisao toga? Dakle, ako je smisao potpuno iskorijeniti virus, nema šanse. Ako je smisao rasteretiti bolnički sustav, stani malo. Koliko je prošlo od ožujka 2020? Tad smo imali problem, dakle, kapaciteti, respiratori. Međutim, funkcioniralo to cijelo vrijeme. Prošlo je godinu i pol dana, a da ti, da ne velim kaj, nisu napravili ništa. Ništa! Prije tjedan dana Hranj je dobio odluku vlade da razapne šatore. Age, Hasan, Age, tamo u Dubravi. Šatore? Gospodin, vi znate na sat? Dakle, kad smo ih razapinjali, prvi put je bio ožujak. Šta dolazi iza ožujka? Prosinac, dolazi travanj. Dakle, toplije vrijeme. Da vidim koji će pacijenti biti u tih šatorima. Teški slučaj. Zašto nema kontejnera? Ako već bolnica ne može izdržati, a može i hoće. Zašto nema kontejnera? Gdje su? Na Baniji? Zašto? Zato jer nisu maknuti. Zašto? Zato jer trebaju. Zašto trebaju? Zašto se ne radi ništa? Kome da postavim ta pitanja? Dakle, ako ovo radimo sve radi pretrpanosti bolničkih kapaciteta, a oni su i dalje, dakle, u funkciji i bit će, i ovo što se događa, nažalost, posljedica ljudske naivnosti i lakovjerja, onda zašto, dakle, zašto se nismo pripremili za ovakav, ajmo reći, eksces? I općenito je, dakle, dehumanizirajuće dijeliti ljude između vakciniranih i nevakciniranih. To je krajnje ono primitivna, podnastavljena filozofija o kojoj, evo, u Lancetu, koji naravno se ne prodaje u vjesnikovom kiosku, dakle, se ono, se objavljuju radovi na tu temu, sociomedicinski. Naprosto ono, koja je razlika? Kada bi zaista, dakle, cjepivo štitilo u potpunosti zdravlje, a zdravlje štiti, i trebat će boosteri, ali kada bi sprečavalo širenje, dakle, vektorsku funkciju, onda bi rekao, gle, okej, mislim, idemo sada prema punoj procijepljenosti, neki će doći do toga, neki neće, ali to nije situacija. Jer to znanost, koji znanstvenik je to odlučio? Skratit ću, moram sjesti ljudima i razgovarati o ovim stvarima. Dakle, ove odluke ne donosi nikakva znanost. Ovo je sve impuls koji od neku dolazi. Nije nikakva zavjera, nije nikakav pakleni plan da nas se uništi, nego naprosto neki ljudi se ponašaju inertno kao kad krava ide na cestu. Negdje čuju nešto, vide. Ja sam rekao da me ono što se događa u Austriji podsjeća na fašizam. Ispričavam se. Gledao sam što sam rekao. Naravno, mislim, austrijski predsjednik je moj prijatelj. Dakle, to je sjajan čovjek. I zemlja koja ga je izabrala, takvog liberalnog i zelenog političara, u takvim godinama ne može biti. Međutim, postoje neki političari koji su naprosto inertni. Dakle, koji idu ko bosut. Nekad se govorilo brsi ko bosut. Bosut u pravilu stoji. A kad ide, onda ide jako polako. Kad je loše vrijeme, jugo čak zna ići unatrag, kažu. Dakle,
Nogome to se govorilo, prsi ko posao, neće se posao. Sporo razmišljaš, inertac. Zašto? I drugo, terorizirate ljude. S obzirom da ovo je Evropska unija, da sam ja evropski državnik, mene to svrbi. Ako mogu Nizozemci i ne znam ko svaki tjedan komentirati Bosnu i Hercegovinu, onda ću ja komentirati Rotterdam. Pobunio vam se narod. I to ne useljenici, nego plavokosi, plavoki Nizozemci su se pobunili. Razmišljajte malo, gospodo. Jer to sve hrpalo. Spomenuli ste covid mjere. Može doći na kavu. Dakle, moja dobra volja što ću primjenjivati, došla mi je neki dan jedna moja djelatnica i pohvalila se, valjda je zadnja uredu koja se nije cijepila. To je tajnica. Nije vas briga, ispričavam se na grubom jeziku, dakle, odnosno štitim njezinu privatnost. Kao što sam je, kad mi je to rekla, veselo rekao, gledajte, ali to u stvari je vaša privatna stvar. Meni je drago što ste vi dobre volje. Dakle, i da niste, vaša stvar, mi jesmo. Ako nećete primjenjivati. Prema tome, dakle, evo, dobro je, super, drago mi je zbog vas. Jer ste mojih godina, niste stari, ali niste više ni mladi, imate unuke, dakle, dobro je da ste se cijepili, ja stalno ponavljam, cijepite se i onda uzmite booster za pola godine, ali niste mi dužni referirati, pokorno javljam kao vojnik Švejk, dakle, šta ste napravili sa svojim tijelom. Nažalost, u ovima koji su jučer govorili o slobodi tijela, je bilo previše ljudi koji kad su u pitanju neka druga prava, i ženska prava, da se odlučuje o svom tijelu, na potpuno drugoj strani. Čekaj, povijest ironično. Još jedno pitanje. Nemoguće. To štićeno bije. Nemoguće. Hoćete li plaćati eventualne kazne ili sankcije? Ma ne, gledajte. Ljudi će se, dakle, to je glupo, to je oholo, to je osiono, dakle, ljudi će se pobuniti protiv toga. Ja neću reći ništa, upozoravam da je to jedno potpuno infantilno ono, dakle, samo živo ponašanje, koje nema nikakve koristi, samo štetu. Ured predsjednika neće ući. Ćao.